Dobrodošli, dragi moji, da vidimo malo kakve namjere ima stvarno vaša osoba, kako misli o vama, kako misli za onu drugu osobu, da li su stvarno u razvodu, da li imaju tamo trzavice, da li misli sa vama ozbiljno, kuda to može voditi, što se želi od vas, sve to ćemo danas vidjeti. Ja sam Jana, to su naravno sve opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju, nešto će biti ovdje što trebate čuti, što trebate znati, a za privatna čitanja možete pogledati dole u opisu, ima moja email adresa, Facebook stranica gdje me isto možete pratiti, linkove za druge kanale gdje me možete isto pratiti ili možete i tamo pogledati već druga videa koja sam postavila, možda nađete tamo vašu temu. To je osim toga i podrška za mene, za koju vam se jako zahvaljujem, na svaki like, na svakoj podršci koju mi dajete sa privatnim čitanjima i naravno i sa komentarima. Prva grupa. Ovdje imamo lijepog kralja i narukvica sa crnim turmalinom. Zaštitna. Crni turmalin. Prva grupa. A druga grupa vam je ovdje. Ova djevojka koja vodi ovog jednoroka. I druga grupa i jedna narukvica, isto energička, zaštitna, moja, ova dvije su naravno moje. Odlučite se za jednu grupu ili pogledajte i oba dvije. Kakav je ovo karakter, što možete očekivati od ove osobe, već padaju karte dole. Da vidimo, ova osoba je jedna uspješna osoba, jedna osoba koja se orijentira na posao, koja možda traži i veze preko posla, jedna osoba koja drži na vrijednostima, ne otpušta jednostavno i želi to najviše što ima da to zadrži za sebe. Osim toga je neko ko će se hrvati i boriti za to što ima, neće to dati u nijednom slučaju. To vam je vatrena osoba, jedna osoba koja zna što želi, ide napred i ova osoba to što kaže vam je zakon, to se treba slušati ili je slušaju ljudi. I ovdje se izražava da je to neko ko ne želi nekoga ko ima više osoba. Možda vaša osoba ima isto i karakter ovdje da zapovijeda, da kaže to što želi, ali samo onda kada to njoj paše. Kada to njoj paše i ovdje se radi isto o tome da vaša osoba možda nije taj za kojega ju držite, jer ova osoba ili je po karakteru nekako popustila, da je nešto nježnija, nije više tako čvrsta i u stvarnosti želi kralj, jednu kraljicu sa kojom bi opet mogao doći na vladu, jer ovdje nekako vaša osoba osjeća da to baš nije to. Izgleda da treba nekoga ko joj kaže gdje ide pravac. Ako to prevedem na to kako je vaša osoba trenutno, onda ovdje ima sigurno nejasnoće u njegovoj vezi i oba dvoje su pali, to znači ovdje bi se moglo čak i raditi o tome da više ne razgovaraju jedan sa drugim, jer gledaju
i jedan i drugi u svoj pravac. To je to. Kako misli vaša osoba o vama? Kako misli vaša osoba o vama ili za vas? Ovdje misli za vas da je to neki novi početak, da ovdje još ima nekih prepreka i da ovdje ima i da možda nekih sukoba, nešto je zabranjeno i ovdje je kao da misli za vas da bi ovdje iskoristila situaciju. Pazite da ne misli na vas kako da napravi jedan novi početak, da iskoristi situaciju sa vama jer ste joj dobro naklonjeni. Ovdje se radi o tome da će se povući neprijatelji, misli vaša osoba što se tiče vas, nešto bi trebalo odjedan puta ići dalje ili da ste se vi pojavili odjedan puta u njegovom njenom životu prema tome i da je to jedna, da je to jedan put, jedno putovanje koje ide nekako brzo ili neočekivano i ovdje osjeća da joj dajete puno snage ili da vi imate i puno snage i da ste vi napravili novi početak i da vam je teško, isto to misli i misli ovdje da ste slobodni, da ovdje imate samopouzdanje, da imate opet snagu i misli za vas čak i da kroz vas i vaša osoba dobiva snagu i želi sada da to dovede nekako u red. Ovdje ima puno energija između vas, puno snažnih energija se pokazuje, ali nešto je i između vas što vas priječi. To ćemo vidjeti onda u daljnjem, o čemu se ovdje radi i tako misli i vaša osoba što se tiče vas. Hoćemo odmah vidjeti koje su to prepreke. Dobro, ajde. Vidimo što je to što je između vas što vas priječi. Pala je dole, da vidimo. Da se ovdje oslanjate nekako na sudbinu ili da sudbina neće tako sa vama kako bi vi željeli. Ovdje još izgleda nije nešto gotovo. Da vidimo što je to još. Da li će mi još nešto reći što je to što je između vas ispriječava. Pazite ovdje, ta sreća se može preokrenuti. Možda će se preokrenuti i vaša sudbina. Da ide ovdje u jednu ljubav, ali tu morate najprije raditi sami na tome. Jer nudi vam se i kaže, sudbina, vidjet ćemo, mi se za sada ne miješamo. Imate slobodan izbor, opet slobodan izbor ovdje. Pokazujemo vam da vam je to sreća. Što ćete vi više napraviti od toga? To je vaša stvar. Ali ovdje ima prave ljubavi. Kako osjeća vaša osoba za vas? Kako osjeća vaša osoba za vas? Uj, ovo je značajno. To nisam vidjela da su ostale. Aha. Čujte, ovdje vaša osoba ima jednu drugu osobu, razmišlja jako ozbiljno na novi početak, ali nešto je ovdje što se meni ne sviđa jer to ili neće ići tako brzo ili ne želi ovdje ostaviti svoje vrijednosti, ne želi ovdje jer ovdje ima jedna zmija pored njega.
to se može i vući, to može značiti. Može značiti da ima jednu lukavu osobu, jednu ženu, jednu partnericu pored sebe, sa kojom ima možda čak i djecu, jer ovdje ima i dijete, i da će ovdje dobro promisliti ako će ovdje sa vama ići u jedan novi početak, da prekine i ovo sve. To su misli i to su trenutno prepreke zašto ta energija nekako je zakočena. Vaša osoba ovdje ima jednu drugu osobu sa kojom još ne zna šta će i kako će i razmišlja, ali to je nešto ozbiljno. Da vidimo onda kako misli vaša osoba za tu osobu odmah. Kako misli vaša osoba za tu osobu? Da su ovdje nekako jedan protiv drugog? Ili da ovdje su možda suprotnog mišljenja, da ovdje ima strahova i da ovdje ima nešto tajno, nešto što i njih priječi, jer ovdje u stvarnosti ima sreće i ovdje ima ispunjenja želja. Ovdje ima uspjeha, zajedničkog uspjeha. Vidjeli smo da su ovdje gore su nekako okrenuli jedan drugome leđa i da više nije to to što je bilo, a da vidimo i ovdje razlog zašto je to kod njih tako. Zašto je to kod njih tako? Oh, puno ih je palo. Zato jer trebaju raščistiti ili ima puno svađa. To sada neću. Pojavila se sigurno nova osoba, možda čak i njegovom životu. I treba raščistiti kuda ide taj novi put, novi početak. I ovdje se radi o tome da se javlja proljeće. Da li se sada javlja ljubav kod svakog od njih dvoje ili zajedničku ljubav? Imaju ovdje koju trebaju raščistiti, napraviti zajednički novi početak. Da vidimo, ovdje se radi isto o sudbinskoj vezi, radi se o tome da vaša osoba ovdje ima i seksualnosti sa tom osobom, ali može biti da ovdje ima i problema jer su karte pale u blokadu. To je sve nekako u pitanju, to je sve što se ovdje nekako razvilo da nisu u skladu jedan sa drugim. Jedan puta je seksualnost, možda čak nisu ni sporazumni kako su se promijenili, možda prema javnosti ili u javnosti, i da je ovdje bilo promjena i svađa. Kako ova osoba osjeća ovdje za vas? Osjeća za vas da ste vi neko slobodan, da ste sami, da ste samopouzdani, da znate kuda ide put, da znate odrediti i ako treba, možete i sami dalje. To je taj osjećaj koji ima za vas s jedne strane. A da vidimo i ovdje, znate što želite vi, da vidimo ovdje ako još ima neke osjećaje u srcu, jer srce nam vaša osoba jako krije. To su tajnstvene osobe kao, na primjer, jedan škorpion to može dobro tajiti. Ovdje, što se tiče ljubavi za vama, ne zna gdje se nalazi. Ja inače zna, ali ovdje ima osjećaje, ne zna kako mu je, ne zna što
joj se događa, vašoj osobi naravno, muškarci, molim vas, preokrenite to. Ovo su opća čitanja i mogu važiti za vas, ne moraju. I osjeća ovdje da nešto staro ide, nešto novo se treba izgraditi ili sagraditi. I da nekako tapka u noći, ne zna kuda gazi kod vas, ali ima ovdje čežnje, ima ovdje velike privlačnosti. Kako osjeća za vašu suparnicu, a ovdje se pretvara ljubav u prijateljstvo. Ovdje može biti da je to jedan dugogodišnji brak. Ovdje ima obitelj, tako osjeća i osjeća da je to njegova partnerica života i da su jedna obitelj. Ako još nisu jedna obitelj, onda vam moram reći, zaboravite tu osobu jer ova osoba ima osjećaj ljubavi, onda se ovdje pretvorila onda se ovdje pretvorilo prijateljstvo u ljubav i to je stvarno osoba za obitelj, osjeća vaša osoba, ali treba još nešto raščistiti. I oni treba da su se upoznali kroz neki posao, kroz neki projekt, kroz nešto što su zajedno radili, zato je i ovdje pokazano da se ovdje radi o ljubavi koja je nastala iz prijateljstva ili su već dugo zajedno i ovdje se pretvara ljubav u prijateljstvo. Što vaša osoba želi od vas? Kakve namjere ima? Što bi željela? Što si želi vaša osoba? Da, dobro. Vaša osoba ovdje želi jednu laganu vezu sa vama. Vaša osoba ovdje misli ozbiljno, ali samo tako dugo dok vaša veza nema problema. Vaša osoba je spremna vam ponuditi vrijednosti, spremna vas je podržavati, ali bez da očekivate nešto ozbiljno od nje. Lijepo se pokazuje ovdje, jako mi je žao za vas, ali vi valjda pitate jer ne znate o čemu se radi kod ove osobe. Ova osoba ima jednu vezu gdje ima trzavice kao i u svakoj vezi, možda trenutno nisu baš tako dobro. Ali ova osoba želi nastaviti i osjeća da je to njena obitelj i da želi ostati tamo, a sa vama bi zabava bez briga i ovdje bi vaša osoba željela da vam pruža i kaže, ali ne očekivaj kakve namjere ili što želi od ove druge osobe. Ovo su trenutne energije, moram reći. To se može promijeniti jer ja vidim ovdje gore da su oni i pali. Ja ovdje ima stvarno trzavica, ali za sada vaša osoba ima tu energiju da je u toj vezi i da je tamo gdje je dobro i da bi vi išli zajedno u neku avanturu. Ali to će naravno zavisiti i od vas. Ovdje ima ja želim ovdje da ovo što je oboljelo, ovo što sada trenutno si pravimo brige, nešto prolazno je, da ovdje opet nađemo zajedno, da smo u skladu, da smo kao prijatelji. Ovdje ima puno prijateljstva, pazite, takve veze su jako čvrste veze, jer kada nije samo sve na ljubavi, već i na prijateljstvo, onda ima i razumijevanja.
Možda se posvađaju, ali opet će naći zajedno. Što si još želi od nje? Ili od ove osobe? Ne, ne želi novi početak vaša osoba. Vaša osoba ne želi to prekinuti. Niti u sljedeća 3 mjeseca, barem ne. Ali ovdje se radi i o tome da ćete se i vi dalje razvijati. Da vidimo što će biti idući korak prema vama. Ne. Da vidimo što vam želi poručiti vaša osoba. Što vam želi poručiti vama vaša osoba. Što vam želi poručiti vaša osoba. Vrati se, molim te, ako ste otišli i vaša osoba vas želi natrag, ali pod njenim uvjetima. Nisam bio fair sa tobom, žao mi je, oprosti mi. Možda vam je dala obećanja koja ne može držati. Vi ćete znati ko ste vi, da li ste vi supruga, čvrsta veza ili ste vi ovdje neko novi kod ove osobe. Što želi vama poručiti, to znači što želi ovdje poručiti ova osoba svojoj osobi sa kojom je već zajedno. Biti ćemo zajedno, doći ću po tebe čim završim ovo. Ovdje je izgleda bilo neke svađe, nisam bio iskren prema tebi, naš rastavnjak je moja krivica. Aha. Ovdje se nešto dogodilo što vaša osoba sada ima sos. To znači mora se najprije brinuti za ovu osobu koja je njegova, njena partnerica. Bilo je svađa. Bilo je promjena. Možda čak svađa koja je išla u javnost. Bliskost ne podnašam, ali radim na sebi. Ti si moja srodna duša. To smo isto već negdje vidjeli, da su oni isto sudbinski. Gledam u mjesec, pijem, pušim i govorim mu ono što tebi ne mogu reći. Dragi moji, drage moje, ovdje molim vas, pazite da vi ne idete u smjer jedne utjehe kod ove osobe, jer ovdje vaša osoba misli da je povezana sa tom osobom sudbinski, da su možda srodne duše i da se to ne rastaje. Da vidimo kuda će to voditi sa vama i vašom osobom u budućnosti, da li će se ovdje nešto promijeniti. Kuda to može voditi sa vama? Kuda to može voditi sa vama? Vidite, ovdje se može naći jedan novi put. Ovdje se može ići novim putem, ali pazite da ovdje ne izgubite svoj ugled. Ovdje se radi i o ugledu koji bi mogli izgubiti. Ima novog puta ili ovo će se još odugovlačiti, ili ako se vaša osoba ovdje rastane ili dođe njegova partnerica iza toga da ima i vas, onda bi to moglo izaći na javnost i vi bi mogli izgubiti vaš ugled, i to oba dvoje. Ovdje vodi k tome da vidimo sreći. Prestaće ovdje svađe i ovdje se radi o tome da će oni raditi na svojoj vezi, i ovdje bi došlo do ipak novog početka i promjene između njih. To je jedna mogućnost. Druga mogućnost je da nađu svoju sreću, da prekine te svađe i da radi svaki za sebe dalje. Ali to će biti ovdje samo u onom slučaju
ako ta veza tako tako nije tako čvrsta, da se ovdje nađe još jedna druga osoba, to znači za njegovu partnericu jedna osoba, da prestanu svađe i da se ovdje radi na tome. Ali moram tome reći da ovdje može biti da i jedan i drugi gleda drugdje i da na kraju kraja shvate ne, mi hoćemo zajedno i tako sa tim povodom toga će se pobrinuti jedan za drugog više. Da vidimo ovdje što kažu vile k tome za vas, što vama žele reći vile. Ti možeš tražiti od svemira ono što želiš. Moraš se ovdje odlučiti što želiš i pazi na tvoje želje, jer one se mogu ostvariti. Svemir će se potruditi da ti se ostvare želje i da dobiješ ono najbolje. Ali pazite kod želja da su vaše želje iskrene, da ste odlični o tome. Ne, sad ako ću to, ne kasnije hoću nešto drugo, pa neću to. To ne ide, takve želje se ne ispunjavaju. I želje se ne ispunjavaju i onda kada nekome štetimo. To znači promislite dobro što se želite. Svemir je otvoren za vas da vam ispuni tu želju. Ako si želite ljubav, onda nemojte si željeti sa tom osobom ljubav, nego želite si jednu osobu koju ili ne poznate bez imena, bez lica, ali osoba koja me voli, koju ću voljeti. Da vidimo što se preporučuje vama na desnoj strani. Vama se preporučuje da se borite za to što je vaše. Da pokažete vašu, da pokažete vaše samopouzdanje i da pokažete ko ste, pokažete vaše želje. To znači ako ovdje ste se posvađali sa vašom osobom, onda joj kažete i da želite jednu dobru vezu sa njom, da se želite pomiriti ako to želite. Samo onda kada je iskreno, jer vi možete stvarno postići to što želite i branite svoje. I borite se za to što vama pripada ili što je vaše ili što je namjereno za vas. Osoba, ako ste vi sada ovdje neko ko će promatrati i kažete ja sam između dvije osobe, onda vam kaže da ovdje malo vježbate sami sa sobom, da vježbate, da pravite gimnastiku, da se pokrenete, da date vaše snage na vaše tijelo, na vašu dušu, vaš um, da trenirate možda i meditacijom i da nađete drugi način života ili drugi način da date te energije koje imate u sebi nego što to radite trenutno. Usmjerite drugačije vaše energije prema samom sebi i pazite da ste svjesni toga što radite i kuda šaljete vaše energije i kakve energije šaljete. Savjet Anđela ovdje za vas, za lijevu stranu koju pitate za osobu, odlučite, ali okrenite, odlučno okrenite. To vam je pogrešan put, nema smisla, ovdje ste se zaleteli u nešto što
bi trebali ostaviti, jer to će vas samo voditi do nesreće. A ovdje za ovu osobu, suparnicu, ili ako ste vi suparnica, vi imate moć, vi možete na sve to utjecati što se događa i pazite da ste velikodušni kod toga i da utičete na pravi način. To je vaša sreća, to je vaše i budite pametni, upotrijebite ovdje vašu mudrost. Budite mudri, mudročom da vladate, jer izgleda ovdje da ste oboje nekako se odvojili ili više ne pričate zajedno, pravilno makar ne, ili da imate pogrešno mišljenje, loše mišljenje jedan u drugome. Da ste se ovdje već povrijedili i da ste pametni ovdje i da ste zahvalni. Pokažite zahvalnost, a za osobu koja je između dvije osobe, ne dajte se navesti na pogrešan put. Mislim da više ovdje ne treba dalje, ali ja sam još izvadila dvije karte. Kaže, pogledaj to, zašto se to sve dešava, to ti je sudbina, na testu si sudbine. I ovdje se radi o tome da se vratite opet na izvor, da se vratite tamo gdje je bilo sve u redu, jer ovdje ste zavedeni na pogrešan put i vama se to isto kaže ovdje, jer ovdje trebate doći u harmoniju, u vaš sklad. To znači, dragi moji, pazite ovdje, ako vam je to neko iz posla ili iz nekog prijateljstva, onda to ostavite kod prijateljstva u poslu ovdje. Vi ovdje se potrudite, a vi koji ste zaveli nekoga ili flertarete sa nekim, promislite dobro kakve energije prouzrokujete i osjećaje u onim drugima, da vam kažem tako. Hvala na gledanju, do drugi puta, volim vas puno. Kakav je ovaj karakter? Da vidimo, ovdje su pale karte da je to neko ko razmišlja. Neko ovdje ko nije čist, neko ko igra sa mogućnostima, ovdje ima vaša osoba osjećaj kao želi pravu priliku, ali pazite, ovdje je neka osoba koja ne želi partnera ili partnericu koja ima neki utjecaj, već želi neko ko se povlači, ko ne pokazuje njegovu moć, njegovu snagu. I vaša osoba u svakom slučaju želi nekoga ko je ipak dobra prilika. I vaša osoba je neko ko želi biti vođa. To znači, ako ste vi neko ko zna gdje ide vaš put, znate što želite i naređujete i kažete kako je, tako je. To nije osoba koja vas bi izabrala i ta osoba je neko ko želi nekoga ko je kod kuće sa djecom iza šporketa i ko gleda na brak, ali vođa je on. Ali trenutno žonglira i uvijek žonglira, uvijek gleda kakve mogućnosti ima. Da vidimo ova osoba kako misli za vas. Kako misli za vas ova osoba. Ovdje se radi o nekom novom početku. Ovdje se radi o tome da ima ovdje natezanja, da nekako
nema ovdje izlaza, nešto se ovdje dogodilo što prouzrokuje strah i sve se to nekako nateže i traje dulje. Joj, ovo je nešto slično kao i u prvoj grupi. Vaša osoba misli da bi mogla imati sa vama ovdje neku sreću, neko ispunjenje svojih želja i da bi mogla ovdje imati i sreću u suradnji, da bi ovdje mogla nešto sa vama sagraditi. Pazite da nije ovdje neko ko želi iskoristiti samo nešto u vezi suradnje, ali i tamo ćete vi morati ostati u pozadini, jer vaša osoba želi važiti i pokazati na van da je on vođa. I ovdje se rad misli o vama da ovdje treba izgleda brzo nešto napraviti, požuriti, jer ima ovdje nekih trzavica između vas, nešto se dogodilo, ima prepreka i razočaranja i to vaša osoba zna i mogla bi se brzo pokrenuti na novi put i da želi jedan novi početak sa vama. A da vidimo što je to stvarno iza toga. Što je to iza toga, iza tog novog početka trzavice? Što je to? O čemu se radi ovdje? O čemu se radi ovdje da... Ovdje ima prepreka. Prepreka je ostala i kaže sada žuri. Ostavi sve prepreke iza sebe i žuri, idi napred. Ovdje je došla neka hitna vijest. Treba napraviti opet novi početak. To je mišljenje vaše osobe za vas. Da vidim ovdje kako misli vaša osoba za vašu supernicu. Kako misli vaša osoba za vašu supernicu? Ovdje ima dobrih promjena. Nešto se promijenilo u smislu da ovdje ima više, da ovdje ima više slobode, ima ovdje nekih vijesti, radosnih vijesti, dobrih vijesti, misli, i ili se oslobodila vaša osoba od nje, da vidimo od njega ili nje. Mislim da mi se karta ovdje preokrenula, da ovdje. Da ovdje ima nekih ograničenja. Ovdje je kao da vaša osoba misli ili osjeća za nju da je ona njena kazna. Nešto treba misli završiti. Ovdje bi trebalo, ovdje se može raditi, dragi moji, puno toga. S jedne strane može biti da se vaša osoba oslobodila od te osobe, da je ovdje bilo možda i pretvaranja, da ovdje očekivamo dijete ili da je neko trudan i da nije tako, ili je neko trudan i očekivamo dijete i onda se radi o tome da se trebaju svi stari krugovi završiti i da se mora ovdje na to koncentrirati i ako bi to bila kazna. Nešto ovdje treba promijeniti. Od nečega se oslobađa vaša osoba. Da li se oslobodila od toga jer je to laž sa djetetom ili se to raščistilo na drugi način? Jer ako je to osjećala vaša osoba kao kaznu od života, onda će
se umiješati možda čak i svemir, ako je to manifestirala i molila prema tome da je izvuče iz toga van, da se to preokrene i da ovdje dođemo opet u svoju slobodu. Da vidimo o čemu se radi ovdje stvarno, što će se događati ovdje, što misli. Pa ovdje se radi o nekoj zaštiti, ovdje se radi o tome da je to sudbinski, ovdje se radi o tome da se neke želje ne mogu ispuniti i da na to nema utjecaja. Da na to nema utjecaja. To misli vaša osoba, o tome se radi. Da je to sudbina i da se ovdje radi o nekoj snagi i da to što želi on, ona, se ne može ispuniti. Ovdje se može i raditi o nečem sasvim drugom. Da se vaša osoba oslobodi bivše osobe, jer ne može sa njom imati djecu, obitelj ili što god. I da se ovdje ne mogu ispuniti želje koje ima i da zbog toga završi i vezu. Ne događa se to rijetko. Da vidim sada sa vama što osjeća za vas, što osjeća ova osoba za vas. Ovdje ima nekih čežnja, ovdje ima neke molbe prema nebu, nešto osjeća tamo što ne zna što je. Ovdje je negdje ljubav sakrivena ili ne smije biti ili je daleko od vas i ima čežnju. Odstranjeni ste, tako nešto osjeća vaša osoba za vas. Da vidimo dalje. Da, ovdje bi se nakon nekih početnih problema, kaže ovdje, ne zna gdje se nalazi. Nešto se dogodilo između vas ovdje već u prošlosti, neki nesporazum, neke trzavice. I sada vaša osoba jednostavno ne zna gdje se nalazi sa vama, što se događa, kako da se ponaša, jer već vidim ovdje da želi požuriti prema vama. I ovdje osjeća da se želi ispuniti, što se tiče vas, svoje želje, da bi vi bili ispunjenje njegovih njenih želja. Ali pazite, ovdje to nije samo ljubav, ovdje se radi i o nekom ostvarenju, da bi nešto mogla na poslovnom ili na projektnom planu sa vama nešto ostvariti. Jer čežnja ovdje može isto i biti da joj nedostajete jer joj nešto treba, ali i vaša osoba osjeća za vas ovdje da je nešto tamo zašto bi se trebala boriti, ali da je to i opasno. To znači da ovaj put bi mogao biti jako uzak. Što osjeća prema vašoj suparnici? I tu je jedan uzak put. I ovdje osjeća prema njoj, ovdje ima divljenja. Ili se ona njoj divi, ili se on njoj divi. Ovdje ima se igranosti, nije... Nešto je tu što je između njih, što je kao jedna kazna i nešto je tu što još ne zna niti jedan niti drugi da li žele, ne žele. Kao da to posmatraju, to nekako nesigurna ljubav je to. Ovdje ima više divljenja da se nekome divimo takav kakav je, nego da smo zaljubljeni. Ima ovdje privlačnosti, ali ima i ovdje nečega što je stvarno neka prepreka u vezi i o čemu se ovdje radi, bit će kod svakog nešto drugo. Može se raditi ovdje i o djeci, da su djeca protiv veze, da misli, ako imate
ili ako imaju već djecu. Da vidimo sada što bi vama željela poručiti vaša osoba, što bi vama željela reći. Pišete poruke pa ih opet brišem. Aha. Ti nisi kriva. Ok. Znam da me voliš, čekaj još malo. To osjeća vaša osoba ovdje, ako je volite. Moje srce kuca samo za tebe. Vidimo što hoće reći ovoj drugoj osobi. Želim ti se vratiti, ali ne mogu. Je ovdje došlo do rastanka. Znam da me još uvijek čekaš, ali nema smisla. Nesiguran sam, ne mogu ti pokazati što osjećam za tebe. Wow. Ovdje se nešto događa između njih dvoje, što zbog nekog razloga izgleda da ne ide dalje. Nemoj se ljutiti više na mene. Molim te, oprosti mi, kaže tamo. Da vidimo onda kuda to može voditi sa vama i vašom osobom. Što želi vaša osoba? Što bi se željela od vas? Što bi se vaša osoba željela od vas? Vaša osoba si ovdje pravi brige, razmišlja, ne zna što si joj želi od vas. Ne zna što želi, kuda, kako, nekako je neodlučna, puno razmišlja, ne zna gdje se nalazi sa vama. Ovdje izgleda da je suparnica pala, da su se stvarno rastali i sada je najprije u razmišljanju što i kako bi mogla nešto ostvariti sa vama. I ovdje se radi o tome da želi se ovdje brinuti za nekoga ili za vas. Želi možda opet se pomiriti sa vama, jer je ovdje isto bilo briga, jer ovdje ima problema, ali ima i sa njom. I ne zna vaša osoba trenutno što želi u vezi vas. Što želi sa njom? Ovdje se nešto dogodilo i kaže vaša osoba, to je pogrešno. Ovdje se moglo puno toga dogoditi. Ovdje može biti da je ova osoba se bavila nekom magijom. Ovdje se može raditi o tome da je vaša suparnica privukla na pogrešan način sa magijom kao zmija. Da to nije bilo iskreno. Nešto je bilo pogrešno. I ovdje vaša osoba kaže to je pogrešno. Ona je pogrešan čovjek ovdje, ali vaša osoba još uvijek želi da postoji jedno prijateljstvo i da ima jedan zajednički put kao prijatelji. Možda da oprosti, jer ovdje ne znam, nešto se dogodilo što nije baš tako pravilno i ispala je ta osoba kao pogrešna osoba, kao zmija. Onda, kako, kuda će to voditi da sa vama? Kuda to može voditi sa vama? Kuda to može voditi sa vama u budućnosti? Kuda vodi ova budućnost? Ovdje se može raditi o tome da nešto sagradite, da nešto surađivate zajedno i da ove svađe ili ako ste se rastali, bilo je nekih trzavica, da se pomirite i da ovdje nešto zajedno sagradite, da ovdje dođe do nekih darova, za neke će se isto ispuniti želja.
da dođe ovdje ipak do neke vrste zajednice, pa čak i kod nekih možda do obitelji nakon svađe, da se pomirite. A kuda to vodi ovdje sa njima? Ovdje se gubi ugled. Ovdje se gubi ugled i da. Ovdje se rastaje. Ta kuća se rastaje. Ako su oni bili u nekoj vezi i ona je stvarno njemu nešto napravila, onda izgleda da je on to saznao. I da kaže, to je meni preopasno ako ona tako radi. Jer na kraju kraja, ako ima utjecaj na takav način, na mene, to ja ne želim. Kako to vide Vile? Ona pada i to pada dva puta. Kako to vide Vile? Za vas koji pitate ovdje, koji ne znate, vi se brinite za sebe. Pazite ovdje što želite, da poželite nešto što je dobro za sve. Ako vi poželite nešto što nekome šteti, onda vam se neće ispuniti želje. Radite ne samo samoj sebi i pravite gimnastiku, meditaciju, spojite se sa prirodom i pazite gdje usmjeravate vašu energiju, na čemu gubite vašu energiju, kome ju dajete i pazite više da ju dajete samoj sebi. Ako ste vi ovdje ova osoba koja ste supanica, što kažu vama Vile? Što kažu vama Vile? Vama imaju više poruka za dati. Uj. Dobro. Ovdje se radi o tome da je sve u redu tako kako je. Da je tako trebalo biti i sve ide odlično. U svakom slučaju radi se ovdje o vašem sinu, djetetu, nerođenom, rođenom djetetu, umrlom djetetu ili djete koje je otišlo negdje, onda morate znati da je mu dobro. Da se svemir brine za vaše djete, za vašeg sina i da je zaštićeno to djete. I vi, ako želite nešto, onda bi trebali misliti pozitivno i uvijek to pozitivno potvrditi. To znači meditirajte u pozitivnom pravcu, ne manjom meditacijom, mislima, željama, da želimo sreće se riješiti, sve je već riješeno, sve je u redu. U tom smislu želim vam reći, Vile, da morate misliti na pravi način i da utvrdite na pravi način vašu želju i događaje. Ovdje se može raditi isto o tome da želite jedno dijete, onda kažete u redu, ja ću dobiti dijete u pravo vrijeme ako ne možete, jer ovdje vidim da se nešto radi ovdje o djetetu. Sve mi već radi na tome da vjerujete u to što želite imati potvrđeno. Ako ste ovdje išli na silu ili niste našli onaj pravi put, jer ste ovdje ispali kao zmija, možda ste ovdje upotrebljavali nesvjesno ili svjesno neke magije da držite nekoga pored sebe, onda vam može ovo isto pasti i na dijete, te negativne energije, ali svemir se brine za to da je vaše dijete zaštićeno. Ili ako ste magijom pokušali
od nekoga dobiti dijete, onda to nije bilo dozvoljeno. Vi to možete na drugi način, samo trebate naučiti vjerovati u to. Vaša osoba ili vi koji ste ovdje u sredini, što kažu za vas vile? Jako slično prvoj grupi. Ovdje kažu makni se, idi daleko i osvoji ono što je tvoje. Idi, okreni se, brani to što želiš, brani to što je, ali samo tvoje, što je stvarno tvoje, što ne je tuđe, da idete u borbu, da nekome nešto oduzmete, ali da branite svoje, to što je vaše i da idete, da ostavite one stare, da ostavite ona stara iskustva iza sebe i da idete na jedan novi put. Za neke to znači da idete daleko i da ostavite to ili toga sa kim ste trenutno zajedno iza sebe i da nađete jedan novi put. I da ne date se uzeti od te osobe ono što je vaše. Ujuj. Da vidimo jedan savjet Anđela. Koji je to savjet Anđela ovdje? Karte padaju opet dole. U noći ste, ne znate gdje se nalazite. Otvorite vaše svjetlo, vi to već imate po prirodi u sebi. Tražite za savjet, ali tražite za savjet kod pravih prijatelja. Nemojte zamjenjivati prijatelje. Tražite savjet kod Boga, tražite ga u prirodi, idite u jednu šetnju. I ne borite se za nešto što nije vrijedno borbe. Niko se ne treba boriti za ljubav. Borba je uvijek loša i treba ipak biti hrabar i ići svojim putem napred. Jer ovdje jedino o čemu se ovdje radi je da se borite za samog sebe. Za samog sebe, vi dragi moji koji ste između, da vidimo za vas koji ste ovdje na lijevoj strani, upoznali tu osobu ili upoznate već dulje i ne znate na čemu se nalazite, možda vam je prijatelj. Vi imate sve što vam treba, idite na novi put, pogledajte ovdje taj novi put, što krije u sebi, koje mogućnosti imate, ali koje su i opasnosti. Vi ste puni, pazite da ne potonete, jer vi imate već sve, možete samo izgleda izgubiti. I na tom putu, ako želite pravu ljubav, onda smijete se i za to odlučiti. Važno je samo da izdržate, da izdržite do kraja. To je za vas. A za suparnicu ili za vas koji ste ovdje, promatra vas nebo. Pazite što radite. Vama se pokazuje puno nebo. Dragi Bog se umiješao. Kaže, dođi u svoj sklad, dođi u svoju ravnotežu. Ovdje ima puno toga što ne znate. I ovdje je nekima i savjet, oni koji se bavite nekim magijama, kaže, pazite ovdje da se vratite u vašu ravnotežu, jer time gubite vašu ravnotežu. Kazat ću vam ovako, jer neki to ne shvaćaju kao loše djelo, nego misle to je tako, to ćemo sada jednostavno napraviti, to je neka igrica ili možda čak misle da im dostoji neka osoba. Ne dostoji nama niko,
niko nije naš, ništa nije naše, sve nam je samo posuđeno od dragog Boga i ne trebamo ili ne smijemo to zlo upotrebljavati, niti naše snage. Jer ako to radimo, onda ćemo izgubiti ravnotežu i to se krije iza toga i onda ćemo izgubiti i našu snagu i našu energiju. Zato pazite da ste u skladi sami sa sobom, bez jala i bez osveta, i da dođete sami sa sobom u ravnotežu, da idete sami sa sobom u sud, jer ovdje ste se dali zavesti na pogrešan put. Izgleda da ste ovdje željeli nešto što nije bilo određeno za vas, što vama ne pripada. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, do drugi puta, volim vas puno.